Miks povrća za zimu, zimnica. Prikupili smo povrće koje imamo u vrtu. Vrsta i količina povrća nije bitna jer smjesu pravimo za zalijevanje po teglama. Krastavce smo isjekli na duž, a zatim sjeckali na kocke. Mrkvu smo ribali na ribež. Miks boja već se nazire u zdjeli. Zeleni paradajz smo isto sjekli na kocke. Paprike smo očistili od sjemena, prepolovili i također sjekli na kocke. Blitvu također sjeći na kocke. U zdjelu smo dodali biber, lovorov list i sve dobro izmiješali. Smjesom smo zatim punili tegle koje smo prethodno sterilisali na 90 stepeni oko 10 minuta. Tegle su još vruće. Punjenu smjesu dodajemo po 1 čajnu kašiku soli i po 3 čajne kašike ocata 9%. Zatim tegle punimo vrućom vodom i zatvorimo jako poklopcima. Tegle vraćamo u rajernu na 90 stepeni 15 minuta, zatim peć gasimo i do sutradan neka tako hladi se. Poslije skladištimo.